Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Hyundai i30 iz 2015. godine sa 157.000 km. Auto dodatne vanjske opreme ima ksenon farove, svjetla za maglu. Na prednjem dijelu nema nikakvih većih oštećenja, neka sitna samo od kamenčića. Ostalo je sve u potpunosti uredno. Također aluminijske felge sa novim zimskim gumama. Krovni otvor. Tonirana stakla. Ovdje je bilo samo oštećenje. Ostalo je sve u potpunosti uredno. Na zadnjem kraju možemo vidjeti parking senzore. Također ima i kameru za parkiranje. Nema nekih većih oštećenja. Sve uredno. Ovdje vidimo, znači, na stražnjem blatobranu imamo prelazak na stražnji branik. Jednu grebotinu. Ostalo je sve u potpunosti uredno. Također ovdje na prednjoj desnoj felgi. Također auto je kompletno pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone. Što se tiče same unutrašnjosti, unutrašnjost je jako uredna. Znači, sjedala su miješana koža i tkanina, naslon za ruku, sve je uredno. Električno sklapanje retrovizora, električni podizači za stakla, grijanje volana. Tempomat, kožom presvučen upravljač, modovi, znači, za podešavanje volana, dodirni ekran, navigacija, automatski dvoznamenski klima uređaj, grijanje sjedala, USB priključak, naslon za ruku, sjedala su u odličnom stanju, sve više manje uredno. S obzirom da je auto 2015. godište, moguće ga je financirati isključivo gotovinom u punom iznosu. Auto, s obzirom na Hyundai i30, nalazi se u jako, jako dobroj opremi. Također nije veliki potrošač, odličan je za grad. Tako da, evo, isplati se doći pogledati. Hvala na gledanju, lijep pozdrav!